U ranu jesen 1940. 17-godišnji Marcel Ravida, automehaničarski šegrt iz Montignaca, francuskog sela na obali rijeke Vezer, šetao se okolnim brežuljcima. U jednom trenutku pozornost mu je privukla udubina obrasla kupinama, koje je slučajno otkrilo olujom porušeno stablo. Znatiželjni je mladić u nju bacio kamen, koji se neko vrijeme kotrljao, i naposljetku šuplje odjeknuo. 4 dana kasnije, 12. rujna 1940. vratio se nazad s trojicom prijatelja kako bi zajednički provjerili što je unutar otvora. Najstariji Ravida, na užas ostalih, poskliznuo se i završio u dubini neke špilje. Ubrzo su se sva četvorica našla u središtu velike dvorane pune pradavnih slikarija. Nekoliko su dana šutjeli o otkriću, a onda ga podijelili s mjesnim učiteljem, koji je pak o svemu izvijestio prapovjesničara i paleontologa Opata Breja. Francuskom se ubrzo proširila priča o fantastičnom otkriću u špilji Lascaux, pa su u nju nahrupili i brojni znatiželjnici, znanstvenici i turisti. Zbog stalnih posjeta temperatura je u špilji narasla, a zelene se alge počele širiti po slikarijama i uništavati ih. Špilja je 1963. zatvorena za javnost, ne bi li se tako zaštitila, ali je blizu otvorena njezina vjerna kopija. Znanstvenici su u miru mogli restaurirati i konzervirati prastare slikarije i crteže bizona, jelena, konja, kozoroga i goveda po zidovima i stropovima špilje. Neke su pradavni lovci umjetnici ocrtali crnim, a druge oslikali svijetlim zemljanim bojama između 18.000 i 15.000 godina prije Krista. Svjetski poznatu špilju Lascaux danas nazivaju prapovijesna Sikstinska kapela, a zbog neprocjenjive vrijednosti nalazi se na UNESCO-u popisu svjetske baštine.